Dobrodošli ponovno na moj kanal, odnosno na naš kanal. Kao što vidite danas ja sam sam, nema Michaela. I zašto sam sam? Zato što danas želim pričati o svome vlastitom iskustvu, što znači biti gej u Hrvatskoj. Dakle, ono što svi pitaju, kada sam ja znao da sam gej osoba, ja mogu reći da sam znao od početka. Znači, dok sam bio već 6-7 godina, ja sam znao to što jesam. Ali kad si dijete, ti zaista nekako ne razmišljaš o tome i misliš da će to nekako proći ili ne razumiješ skroz do kraja. Ali s godinama taj osjećaj je sve snažniji. Ono što želim reći da ja sam uvijek bio jedno veselo dijete, jedno sasvim normalno dijete. Da također dolazim iz jedne normalne obitelji. Znači, moji roditelji nisu bili rastavljeni i znači, sve je bilo nekome, kako bi se reklo, sve u nekoj normali. Ja sam se bavio latinoameričkim plesovima 12 godina i to je zaista bio jedan vrlo važna etapa u mom životu, jer sam puno toga naučio dok sam plesao. I ne samo da naučiš plesati, nego naučiš i neke druge stvari koje su vezane za život. Tako da, na primjer, ja nikad nisam govorio, pogotovo u svojoj srednjoj školi, da plešem, jer mi je bilo strah što će reći moji prijatelji, odnosno moji kolege u razredu, hoće li me suditi ili neće. Jer sam isto kroz osnovnu školu i srednju imao iskustva sa bullyingom. Kao po meni, mislim da većina gej osoba ima to iskustvo. Zovu te pogodnim imenima itd. Onda sam imao neki strah da je najbolje šutiti, da ne govoriti nikome to, da se ja bavim latinoameričkim plesovima. Dakle, pošto sam se bavio plesom, već samim time, kad se baviš plesom, pogotovo, znači, počeo sam 94. I samim već time sam na neki način etiketiran kao gej. I sjećam se jednom, dok smo plesali, dok smo imali običan trening, bilo je nekih desetak mladića koji su nas gledali kroz prozor, čirili, bi rekli na Splitu. I poslije treninga oni su me odlučili napasti fizički zbog toga što ja sam plesač, a samim time u njihovim očima ja sam gej i treba me napasti i treba me istući, jer to se tako rješava. Tako da je i to isto ostavilo jednu posljedicu na mene, da sam se još više zatvorio u samoga sebe i da stvarno sam rijetko s kime dijelio da plešem i nikome nisam govorio u tom trenutku još da sam gej. Dakle, kao što sam rekao, nitko za mene nije znao, sam znači imao 15, 16, 17, 18 godina, nitko nije znao da sam gej. I to sam nastojao skrivati sa svim svojim snagama. Poslije tog iskustva, poslije srednje škole, nekako sam odlučio potražiti utočište u crkvi. I tu sam na neki način ozbiljnije upoznao Boga. Ja i dalje se smatram kršćanom, dakle vjerujem u Boga, i crkva je na neki način bila važan dio mene u određenom periodu. Toliko da sam odlučio ići u sjemenište, znači katoličko sjemenište, da postanem svećenik. Zašto sam išao tamo? Išao sam jer sam mislio da imam poziv i da je moguće da na neki način
postanem straight. I da... I mislio sam da će možda s vremenom u tom sjemeništu, da će se to popraviti i da neću više imati taj osjećaj u sebi da sam gej. Ali naravno, s vremenom, kad postaneš sve stariji i stariji, shvatiš zapravo da ne možeš izbrisati tu realnost da sam gej osoba, nemoguće izbrisati, jer to je zapravo bit mene. Ne mogu izbrisati svoju bit, ne mogu izbrisati ono što jesam. I nakon 7 godina sjemeništa ja sam odlučio napustiti sjemenište. I zašto sam napustio? Zato što nisam više htio ići na neki način protiv crkve, protiv drugih ljudi i protiv samoga sebe. Htio sam biti iskren sa svima, jer zadnju godinu sjemeništa sam imao stvarno tešku borbu sam sa sobom. Puno puta sam plakao, bio zatvoren u sobi, nisam se htio družiti sa svojim kolegama iz sjemeništa. Nisam mogao nikoga pogledati u oči više, jer na neki način lažem njih i lažem samoga sebe. Tako da sam imao jednu tešku krizu, toliko ponekad nisam mogao disati, osjećao sam veliku tjeskobu i bol u prsima, jer nisam više mogao izdržati taj pritisak da idem protiv sebe konstantno. I eto, kao što sam rekao, toliko godina odlučio sam napustiti sjemenište i krenuti u novi život. I nije bilo jednostavno, bilo je jako teško, jer na neki način, nakon 7 godina, ljudi te već gledaju kao svećenika, kao nešto što su oni već zamislili u svojoj glavi i u jedan dan sve se to promijenilo. I bilo je zaista jako, jako teško vrijeme za mene, jer osjećaš se krivi, ljudi te počnu gledati na drugačiji način i nekako se saznalo. Pošto ja sam iz Splita i Split je mala zajednica, mali grad, svako me poznaje i brzo se čuje, pogotovo ako neko treba biti svećen, brzo se čuje za njega da je gej osoba. I ja nisam mogao nositi više taj pritisak, nisam mogao živjeti sam sa sobom, s tim pritiskom krivnji, osjećao sam se na neki način kontrolirano. Jer rekli su mi da moram se ići liječiti, da moram ozdraviti, biti gej, znači biti bolestan. Tako da, evo, za mene je to bio ključan trenutak da rečem samo sebi, ja moram otići iz Splita, ja moram otići iz Hrvatske. I otišao sam živjeti u Barcelonu. Bez posla, bez nekog novca, bez da sam imao gdje ću živjeti, krenuo sam u nešto nepoznato. Dok sam svojima rekao da imam posao, da imam novac, sve zapravo, sve bila jedna laž, nisam imao ništa. Ali sam bio iskren u svoj nakani da idem tamo i da prodišem na neki način i da počnem živjeti život koji ja želim. I evo, živio sam u Barceloni godinu dana i poslije toga u Madridu 5 mjeseci. Bilo je lijepo iskustvo, ali istovremeno jako teško, jer na neki način si sam tamo, ne poznaješ nikoga, ne poznaješ jezik, ali eto, uspio sam naći posao, uspio sam naći stan. Da, evo, nekako sam se skrpao od mjeseca do mjeseca, ali naravno sve to ostavlja neke posljedice, koliko duhovne, toliko i fizičke. Izgubio sam mnogo kila, nisam imao toliko novaca da bi mogao živjeti u nekakvom luksuzu i stvarno, evo,
izgubio sam posao međuvremenu, pribacio se u Madrid. Tamo u jednom trenutku sam bio na ulici, nisam imao gdje spavati jer nisam imao novca. Ali sam bio i dalje čvrst u svojoj nakani da ostanem živjeti tamo. Sve je bolje nego se vratiti u Hrvatskoj i živjeti pod pritiskom zato što sam gej. I koliko god mi je bilo teško u Barceloni i Madridu, i koliko to iskustvo god bilo zaista teško, na neki način me izgradilo, izgrađuje me kao osoba. I tako da ne žalim za nekim trenutkom, pa čak i s tim trenutkom da sam bio nekoliko dana na ulici, jer nisam imao drugog izbora. I nakon skoro godinu i pol dana života u Španjolskoj, odlučio sam se vratiti u Hrvatsku, jer shvatio sam da ne mogu više biti tamo. Sva neka vrata su se zatvorila i nisam imao drugog izbora nego se vratiti u Hrvatskoj. Izgubio sam dosta kilograma, bio sam bolestan. Također i otac mi se razbolio međuvremenu i jednostavno morao sam se vratiti u Hrvatskoj. Ali sam se vratio odlučniji, čvrstiji i evo, znao sam što želim. Evo, htio sam samo živjeti u slobodi. I poslije toga sam radio u Splitu i tako dalje i otišao sam za svoj rođendan u Pariz i to je bilo neisplanirano i doslovno dva dana sam napredan u Pariz posjetiti kratko za svoj rođendan i na kraju krajeva taj Pariz je nešto najbolje što sam mogao dogoditi za mene jer sam upoznao Michaela koji je sadašnji koji je moj muž. Znači, među vremenu smo se vjenčali, kao što ste vidjeli na YouTube video. I mogu reći da je to promijenilo moj život. I ja sam uvijek govorio da kada upoznam osobu s kojom želim provesti svoj život do kraja, onda ću reći svojoj obitelji tko sam i što sam. I tako je bilo, poznao sam Michaela i odlučio sam reći čitavoj svojoj obitelji da sam gej. I reakcija je zaista bila pozitivna. Sigurno nije lako, niti za njih, živjeti u maloj sredini. Svak poznaje svakoga, svak sudi svakoga, svak ogovara svakoga. Ali oni su mi bili zaista podrška i svi moji prijatelji. I tako da Pariz je bio ključan za moj život. Evo, kao što ne znam da li znate, ali mi trenutno živimo u Africi. Mnogi od vas misle da živimo u Americi, da živimo u Hrvatskoj, ali ne, živimo u Africi zbog posla i moram biti još ovdje godinu dana. Nije lako i ovdje je borba, ovdje je ilegalno biti gej, možeš ići u zatvor, čak možeš ići u zatvor ako znaš nekoga tko je gej, tako da većinu vremena provodimo doma i u poslu. Ali sve se to podnosi kad imaš oslonac, kad imaš jedan oslonac, to je jedan oslonac u Michaelu i oslonac u Bogu. Iako mnoge stvari nisam rekao jer možda ne želim ići preduboko, ali želim reći da je, bar u mom slučaju, itekako moguće biti uspješan, itekako moguće biti kršćan, biti gej. I ja vjerujem da me Bog ne sudi i ja vjerujem da me čeka, danas čeka jedna blistava budućnost i želim preporučiti svima vama koji se danas nalazite u nekoj patnji, tuzi, evo, ili depresiji, možda nemate nikakvu nadu, evo, želim pružiti nadu da je moguće, evo, samo vjerujte da je moguće. Evo, svaka osoba ima neki razlog zašto živi, tako i ti koji danas patiš, evo,
postojan razlog zašto živiš. Hvala vam na gledanju, hvala vam što ste me slušali, nadam se da nije bilo predosadno ili predugo. Sigurno će izaći neka nova videa gdje ću možda dotaknuti još neke stvari, ali za sad je to. I osjećam da je bilo dovoljno i sve što sam rekao izašlo iz mog srca bez ikakve pripreme prije, pripreme govora, tako da nadam se da ste uživali. Nemojte zaboraviti se prijaviti na naš kanal, dati like i dati neki koment, naravno. Hvala vam od srca i vidimo se ponovno. Ćao! Bok!